loše. Kao što znate, tradicionalni Ravnikov turnir je nešto što mi izuzetno cijenimo i nešto po čemu smo prepoznatljivi kao škola. Ove godine je 19. i mislim da smo napravili jedan veliki, a to ćete vidjeti sami, jedan veliki iskorak i organizaciji kao pripremu za tradicionalni 20. koji će se dogoditi sljedeće godine i koji bi po svemu trebao biti najjači ikada. Ovo što smo ove godine uspjeli skupiti je visoka razina kvalitete koju ćemo imati. Svi predstavnici su ponajbolje momčadi svojih zemalja, svi su iz različitih zemalja, tako da kroz različite momčadi i različite načine igara i mi sami vidimo gdje su naši klinci u tom trenutku. Pa evo, jedna izvrsna prilika za sve naše igrače da se pokažu u najboljem svjetlu. Prva utakmica Rapid, druga utakmica Lugorec, treća utakmica Real Madrid, pa nakon toga četvrta utakmica šta nam donese. Ono što užasno veseli je jednostavno sučeljavanje sa različitim kulturama, nogometnim, pa da vidimo na koje smo drugi. Atmosfera je dobra, imamo dobru ekipu, čekaju nas tri teške utakmice, daćemo sve od sebe da probamo pobijediti sve tri utakmice i uđemo u finale.